Dobar dan, poštovane dame i gospodo, dobrodošli u 14. emisiju. Nakon, znači, zadnji put si nam bila u 8. emisiji. Leopoldina Dakić, javna ustanova Natura Viva je danas sa nama. Već poznata već. Da, ali 6. emisija prošla da nam nisi bila. Da, to je nedopustivo. Proljeće, bude se priroda, bude se i aktivnosti vezane uz zaštitu prirode. Primjerice, u svijetu se na globalnoj razini u ožujku, samo u ožujku obilježava 10 dana vezanih uz tu tematiku. Na neke od njih skrećemo pažnju i danas, i pogotovo u Hrvatskoj, a i u Karlovačkoj županiji. Sve će nam pobliže objasniti bez brige naši stalni partneri na projektu. Javna ustanova Natura Viva, danas ih predstavlja Leopoldina Dakić. Bok, kakav je? Vani je sunce, odlično. Odlično je, dobro je. Nema magle. Ne, jel nema magle, nema? Ja ne vidim. Ne vidiš, dobro je. Prvi u nizu datuma koji nam dolaze je puni naziv na engleskom glasi International Day of Action for Rivers and Against Dams. Dakle, Međunarodni dan poduzimanja akcije za zaštitu rijeka i protiv izgradnje brana na rijekama. Zašto se u svijetu stvara toliki otpor prema izgradnji brana i kumulacija? Do te mjere da se čak mnoge brane u prošlom stoljeću koje su izgrađene danas ruše kako bi se vratio prirodni tok rijeka. Čemu sad opet takvo osvješćivanje na takvoj i toliko u biti reakcije na izgradnju brana, odnosno na te kumulacije koje postoje? Zar je hidroenergija postala prljava? Pa, dobro, mislim, kao i svaka, kad pričamo uopće općenito o energiji iz održivih izvora, jel, sve je to u stvari dosta diskutabilno i pitanje koliko je u stvari to zaista održivo, odnosno obnovljivo, jel. Naravno, vjetar se ne može potrošiti, ali ili rijeka se isto tako ne potroši, međutim, postoji cijena koju se naravno plaća za svaki zahvat koji se u prirodi izvodi. Ja mislim... Mi mislimo da se rijeka ne može potrošiti, ali čim mi podignemo tok rijeke, narušavamo njenu ravnotežu. Dobro, mislim sam na protok, u smislu protok vode, da, ali konstantan. Čisto da ljudi da misle kao, joj, pa rijeka teče i tako, kaj ako napravim malu branu, sve to ima svoje posljedice. E pa da, znači upravo to, posljedica, učinak bilo kakvog zahvata na cjelokupnu rijeku, odnosno na čitav ekosustav jedne rijeke, jer ona nije samo voda i korito, ona je naravno i okolna staništa, sve je to jedan riječni ekosustav. Znači, možda danas je toliki otpor prema hidroelektranama zato što su one istovremeno i veliki hidrotehnički zahvati, znači to su obično velike građevine koje značajno mijenjaju prostor, odnosno vodni režim. Samim tim su i uočljivije, pa naravno da onda javnost i je uvijek zainteresiranija i pruža veći otpor. Danas ja mislim da se i globalno, odnosno bar na razini Europske unije, čak i politike mijenjaju. Znači, ipak skrećemo u tom smjeru da se sagledava rijeka kao cjelina od izvora do ušća i da je potrebno da se procjenjuje, znači, cjelokupna njezina vrijednost u tom bioekološkom smislu i naravno da se uvijek, odnosno da se počinje na neki način akceptirati ta vrijednost čak i u svom nekakvom novčanom iznosu. Znači, danas se procjenjuju veliki zahvati na način da se jednostavno kalkulira da li je ta energija koja će se dobiti dovoljno značajna da bi se projekt mogao izvesti, odnosno da bi se žrtvovalo s druge strane biološke komponente, biološku vrijednost, odnosno vrijednost ekosustava. Znači, danas se i politike mijenjaju, i direktive se mijenjaju, a samim tim se i sagledava, možda i iz početka se sagledavaju neki već prisutni zahvati. Ja vjerujem da postoje mnoge brane koje su građene još možda i u 19. stoljeću, koje danas jednostavno više nisu u funkciji, nema na njima energetskih objekata, a one su jednostavno kao jedan objekt ostale u koritu. Naravno da tu postoji mogućnost uklanjanja, zašto ne? Samo opet treba naravno stručno, ne samo sa biološke strane, nego prije svega sa hidrotehničke strane, procjenjivati koje objekte uklanjati, koje ne, jer danas je i vodni režim takav da rijeke, znači, su sužena su im korita, nije rijeka više ono što je bila u 13. 14. stoljeću u Europi. Znači, danas su naselja blizu rijeka, rijeke su raznim nasipima sužene u svoja korita, znači sve to treba uzimati u obzir. Mislim da je Novi Zeland proglasio jednu od rijeka svojih kao živi entitet i dao im je prava
dao je prava Rijeci kao da je živo biće. Koliko to ima smisla? Pa mislim da to osobni stav, kako bi rekla, svakog čovjeka, netko to može akceptirati, nekome je to smiješno. I ja osobno doživljavam uopće kad promišljamo, recimo, kad promišljam živi svijet, mislim da su rijeke živom svijetu ono što su nama krvne žile. Znači, nije to sve samo jedan tok koji teče, samo neka voda, jel? Znači, to je uopće tok koji donosi život određenom području, koji mijenja klimu, mikroklimu nekog lokaliteta, koji određuje biljni svijet, životinski svijet, koji će to obitavati ili neće obitavati. Znamo da se drastično razlikuju područja sa izobiljem vode i područja bez vode. Znači, to su u stvari žile kucavice, zaista jesu nekog živog sustava. A sada, da li baš treba davati duhovnu, odnosno da li netko želi akceptirati tu duhovnu komponentu rijeka znači ne samo u smislu geografskom, nego i u smislu živog sustava, doprinosa, tako, da. Odnosno i utjecaja koje rijeka ima na čovjeka, na njegov duh, stanje, psihu, emocije i tako dalje, svakako da to pojedinci doživljavaju na različite načine. Zanimljivo je u svakom slučaju. Vratimo se mi sa Novog Zelanda malo ovdje. Kako stojimo sa branama i njihovim pozicijama na rijekama u Karlovačkoj županiji? Ljudi često, ne baš po dobrome, spominju i Dabrovu dolinu i hidroelektranu Lešće kao nešto s čim moraju živjeti, nešto s čim se moraju pomiriti. Pa mislim da smo mi nekako, kako bih rekla, mi smo možda, kad smo jednostavno ulazili u Europsku uniju, imali smo jako kratak period da se prilagodimo. I tada smo morali prilagođavati i nacionalno zakonodavstvo, i sve strategije, i energetske, i razvojne. Morali smo se prilagoditi europskim direktivama, europskim propisima i nekakvim zadanim smjernicama. I pitanje je da li smo imali dovoljno vremena da sve sagledamo u jednom širem kontekstu, sveobuhvatno, iz više kuteva. Tako da smo možda ušli u Europsku uniju i nametnuli sami sebi rokove koje moramo ispoštivati u ostvarivanju nekih ciljeva, a da smo pritom imali možda premali manevarski prostor. To govorim zato što su, recimo, sve spomenute elektrane imaju urednu dokumentaciju, sve dozvole, napravljene su sukladno svim propisanim uvjetima. Jedino je sada pitanje da li se te uvjete moglo sretnije napisati u smislu da budu učinkovitiji, da budu možda primjereniji, ali to je jedan proces kroz koji mi jednostavno prolazimo ne samo na nacionalnoj, nego i na regionalnoj ili na lokalnoj razini. Mi jednostavno još neke stvari, znači, učimo, jednostavno pokušavamo sada, kad već imamo neko iskustvo i bivanja u Europskoj uniji, sada u stvari vidimo da možda neke strategije koje smo prethodno, neke smjerove koje smo prethodno favorizirali, da ih ipak treba modificirati. Znači, i svakako da treba i na našoj nacionalnoj razini rijeke početi sagledavati kao cjelinu, a ne kao pojedinačne zahvate. To se definitivno pokazalo neučinkovitim sagledavanje pojedinih zahvata, tako da je i naša zakonska procedura i regulative su u nekoliko zadnjih godina izmijenjene na način da je više pažnje obraćeno na, da se više pažnje obraća na te sagledavanje kumulativnih utjecaja nekih zahvata sa postojećim i onim planiranim. Znači, ne sagledavaju se više zahvati pojedinačno kao takvi, nego se prati njihov, pokušava procijeniti njihov kumulativni utjecaj. Ali koliko onda to ima utjecaja na ono što je već izgrađeno?
Nažalost, ne puno, je li tako? Ako je pa kumulativni utjecaj treba sagledavati i ono što je sagrađeno. Da, da, jasno mi, ali ne možemo ispraviti, da kako kažem, krive drine koje su već napravljene. Jel? Retroaktivno ne možemo da, nikome oduzeti dozvole koje je dobio, jer je to u stvari pravni poredak Republike Hrvatske koji kaže kad si dobio građevinsku i uporabnu dozvolu, ti si legalno ostvario svoj plan i nemate... Drugo je kad netko krši propisane uvjete i tako dalje, to je onda stvar nadležnih inspekcija. Ali ukoliko nema kršenja propisanih uvjeta, onda nema ni sankcija nikakvih, znači jer čovjek nije u prekršaju. Ali je određenom, kako bih rekao, u određenoj razini to pruža nadu, jer budući projekti moraju biti toliko čišći koliko ovi do sad nisu bili čisti, jel? Da, kako definitivno, da. E, da, znači... Tako da se, ali te nove strategije, novi procedure koje sam spomenula, one sada zahvaćaju i segment prostornog planiranja, tako da je jednostavno sada se svi sektori se nekako usuglašavaju i okoliš i priroda, recimo do prije 10 godina je, čak smo bili u 2 različita ministarstva i onda je okoliš vodio svoju politiku, priroda je vodila svoju politiku, sad je to sve konačno objedinila priroda i okoliš zajedno. Bivši Zavod za zaštitu prirode, imali smo onda Agenciju za zaštitu okoliša, sad je to sve objedinjeno u Zavod za zaštitu okoliša i prirode unutar jednog te istog ministarstva i sad se konačno svi zahvati sagledavaju kako i treba, znači utjecaj na okoliš i utjecaj na prirodu istovremeno na zaštićenu, nezaštićenu ekološki potencijal, dakle sve se s tim da i tu još uvijek ima jako puno prostora za modifikaciju procedura, tijekom, znači u hodu se otkrivaju možda i neki nedorečenosti, preklapanje nadležnosti, znači to je sve nešto što mi još moramo onako na fino, ko ono kad sviraš violončelo, pa ono na grubo ga naštimaš gore na ključu, a onda dole imaš fajnštimer, pa onda to na fino onako, jel tako? To je u stvari tako i sa zakonodavstvom. Koliko su burne rasprave unutar tih stručnih tijela? Pa znaju biti, mislim, ima i primjer odbijanja zahvata. Ne prođu svi zahvati više. Znači, nije ista procedura bila 2010. recimo, kad je netko tražio zahvat, još nismo ni bili u Europskoj uniji, procjenjivalo se vrlo paušalno, možda na temelju nekih podataka literaturnih iz 60. i neke, nismo ni imali podataka. Danas se ipak puno više ulaže sredstava i napora u monitoring vrsta, u procjenu ekosustava, sve više i više pune se te naše baze podataka. Znači, mi smo tu u debelom zaostatku u odnosu, na primjer, na neku Austriju ili Francusku, koje su imale puno duži kontinuitet, znači mi smo imali i taj šok rata, koji ne samo da je bilo tih 5 godina rata, nego smo se mi, poslije toga nam je trebalo dobiti 10 godina da se mi uopće i gospodarski i svakojako postavimo na noge. Znači, imali smo i taj diskontinuitet i onda smo vrlo brzo ušli u Europsku uniju i pokušali se prilagoditi toj dosta strogoj direktivi, ne znajući možda ni sami kako, koje su idealne, koje bi bile idealne procedure, ali zato je sad u stvari pred nama jedno zanimljivo razdoblje kad se mijenjaju procedure, mijenjaju se procesi, mijenjaju se strategije, planovi, puno je više uključivanje javnosti, prije 10 godina su se neke stvari donosile na razini ministarstva, jer sada sve što se strateški planira, se uključuje i javnost, tako da evo, to je već jedan, po meni, instrument koji garantira malo svjetliju budućnost. Tako. Inače se 14.3. obilježavao okupljanjima na rijekama, prigodnim programima, protestima, udruga raznih. Ove godine bi to trebalo biti drugačije. Na koji način će se ove godine pokazati solidarnost sa onima koji se zalažu za prava rijeka? Ima li što organizirano na državnoj razini? Imali informacije o tome da su udruge poduzele nekakve akcije? Pa na državnoj razini se obično ne organiziraju baš neke masovna događanja i takve aktivnosti, to uvijek više nekako u domeni nevladinog sektora i aktivista u tom smislu i naravno da uvijek treba podržati svaku akciju koja je konstruktivna i usmjerena pravom cilju. Ja osobno bih nekako voljela da se više pažnje posvećuje možda edukaciji javnosti, ne samo u ovom smislu promocije rijeka i jednokratnih aktivnosti, nekakvih promotivnih, nego da se trebalo bi puno više po meni i sa državne razine raditi na aktivnostima edukacije javnosti u smislu poznavanja prava koja javnost ima. Znači, javnost uglavnom ne zna koja prava ima, šira javnost.
Tako da se vrlo često javnost niti ne uključuje u proces, čak i onda kad su pozvani, jer jednostavno nisu informirani, nepoznata im je ta uopće pravna nekakva procedura, pravni okviri, a upravo je to u stvari ono pravo bojište gdje se... Gdje da nađemo informacije o tome kako se uključiti? Pa znači, svi strateški dokumenti, planovi, sve je objavljeno na, na web stranicama nadležnih institucija, javne rasprave, znači evo mi smo baš jučer imali javno izlaganje za plan upravljanja za Vrbanićev Perivoj i pozvali smo zaista sve dionike s kojima smo uopće u tom području ikad surađivali i recimo ja osobno sam očekivala veći odaziv, znači čak i kad ljudi nekako i, ili recimo prostorni plan Karlovačke županije, nedavno bilo javno izlaganje, vrlo malo zainteresiranih, iako sve je objavljeno i po zakonski propisanoj proceduri i u javnim glasilima i na web stranici, znači upravo je to neko mjesto gdje se treba davati konstruktivne prijedloge, konstruktivne primjedbe, kritike, zahtijevati nešto, znači čak i nekakva inicijativa recimo građanska koja okuplja veći broj zainteresiranih recimo za nešto, neku problematiku, bi bilo u stvari poželjno da se takve nekakve inicijative onda da adresiraju svoje zahtjeve na prave adrese, znači na, u pravim okvirima, u pravo vrijeme, jel, znači to su upravo te javne rasprave, javni uvidi, kad treba davati svoja mišljenja, prijedloge, zahtijevati, znači i državne strategije i regionalne strategije, prostorni planovi, pa čak i zahvati veći prolaze proceduru javnog uvida. Dakle, uključite se vi, a uključite se i u drugi dio razgovora koji kreće za koju minuticu. 14.3. znači dan borbe za prava Rijeka ili osvješćivanje prava Rijeka i akciju za prava Rijeka. Ali tjedan dana kasnije, 21.3. se obilježava Svjetski dan šuma. To čak na globalnoj razini, to i UN podržava. Ove godine je tema obnova i dobrobit čovjeka kroz obnovu i dobrobit šuma. Svake godine se u svijetu poruši 13 milijuna hektara šuma, područje veličine Engleske. A u šumama nalazimo čak 80% vrsta flore i faune, ako griješim ispravi me slobodno. A vjerojatno da tu negdje nisu. A situacija globalno gledano nije baš sjajna. Vrijednost netaknutih šuma u svijetu vrtoglavo raste. Znači, ako imate negdje šumu koja je nedirnuta, vrlo je vjerojatno da je u posljednjih 10 godina njezina vrijednost porasla i da će u sljedećih 10 ili 15 godina dalje rasti, pa čak najbogatiji ljudi na svijetu umjesto da ulažu u bitcoine, kriptovalute i u zlato, često kupuju šume i stavljaju ih u svoj portfolio gdje plasiraju svoje novce. Ako se dobro gospodari šumom, kao da imamo zeleno zlato. Jesmo li u Hrvatskoj sa šumama na ti ili na vi? Pa u Hrvatskoj se dobro gospodari šumama, bar što se tiče državnih šuma. Mislim da je možda situacija nešto složenija u privatnom sektoru, gdje su privatni šumoposjednici. Tu ja mislim da ima puno prostora za unapređenje procedura i mislim da što se tiče hrvatskih šuma, da je tu situacija potpuno jasna. Znači, oni su... Kako stojimo nakon rata? Znači, govorila si da je desio se taj jedan prekid koji je jako bitan u biti kad govorimo o zaštiti prirode, jer priroda se ne obnavlja u 2 mjeseca ili 3 mjeseca. To je proces koji traje godinama, možda i stoljećima. Pogotovo je to kod šuma, znači stabla rastu desetljećima. Što se desilo nakon rata? Znači, jesmo li uspjeli zadržati ono što smo imali prije? Je li došlo do nekakve velike devastacije? I koliko u međuvremenu, kako smo se uključivali u te procese, znači kapitalizam, znači slobodno tržište i to sve, drvo je resurs, jel, koji se prodaje. Koliko smo uspjeli sačuvati šume, je li došlo do, po tvojom mišljenju, znači odnosno po mišljenju struke, jesu li šume kvalitetnije sada nego što su bile, ili kako smo uspjeli sačuvati cijelu tu floru i faunu, jesmo li izgubili što na broju vrsta? Pa ja mislim da šume ne mogu biti kvalitetnije nego što one prirodno jesu. Ako, prema mojim saznanjima, u stvari se šumom gospodari
na taj jedan doprirodan način. Znači, najodrživije moguće, koliko sam ja upoznata, u stvari hrvatske šume funkcioniraju po tom jednom starom, još austro-ugarskom sustavu, jer gdje u kojem je šumarstvo bilo zaista vrlo cijenjena i važna struka i na neki način se tako i obrazovalo kadar i mislim da je naš šumarski fakultet u Zagrebu i dalje vrlo kvalitetan i u tom jednom starom štihu obrazuje kadrove i mislim da Hrvatske šume kao državna tvrtka dobro gospodare, pogotovo sad u novim okvirima kad im je nametnuta i okvir Natura 2000 koji i njih obvezuje za njihova šumska područja. Znači, oni isto tako dobivaju uvjete zaštite prirode. Znači, u tim se područjima gospodari sukladno ciljevima i mjerama očuvanja za određeno područje, ali inače šumsko-gospodarske osnove, znači prilikom njihove izrade, prije njihovog odobravanja, idu i u Ministarstvo, znači, zaštite okoliša, odnosno u našu upravu za zaštitu prirode, na uvjete, znači na odobravanje, odnosno na uvjete. Tako da su oni iz te strane pokriveni na način da im struka jednostavno se procjenjuju područja, procjenjuju se staništa i vrste i daju se smjernice kako da se tim područjem gospodari. Oni su to obvezni kao i Hrvatske vode za upravljanje vodama, znači za bilo kakve zahvate, godišnje svoje programe isto daju na mišljenje, tako i Hrvatske šume, znači svoje šumsko-gospodarske osnove. Jel? Tako da, što se tiče Hrvatskih šuma, mislim da tu nije ništa sporno, jedino što ja osobno mislim da njima nedostaje, a to je malo više komunikacije s javnošću u smislu da se jednostavno to informira. Sam htio, ljudi ne pokazuju puno razumijevanja za šumarsku struku, znači nije samo obaranje drveta šumarija ili izvoz trupaca van iz šume, znači jako puno tu posla i truda ide u planiranje, u projekcije, u očuvanje, u praćenje samog ekosustava. Znači sve to je i dalje dio za koje su na državnim šumama zadužena ta tvrtka Hrvatske šume. To su ljudi, po mom osobnom iskustvu, koji zaista su upoznati jako i sa biologijom i sa svim potrebnim znanjima za očuvanje šume, zaista to vole. Redovito su u prirodi, ali nekako nas čini ono, mi se sjetimo samo, joj, posjeklo se ovo drvo, joj, napravljeno je to, to i to, a kamo to sa drvo ide, kad će to, ko je koga pitao? Uglavnom, Hrvatske šume se spominju kada se nešto posjeće, i onda se svi čudno čudimo kako je, ne znam, jedno područje koje je bilo puno šume, sad su panjevi, ali nakon toga slijedi vjerojatno i pošumljavanje, znači ne sjeće se drvo samo tako. Pa ne, evo, ja bih voljela i da tu, ako možemo, ugostimo da nekoga iz Hrvatskih šuma. Ja sam imala priliku vidjeti jedan njihov edukativni materijal, prezentaciju jednu gdje se zaista jako lijepo slikovito prikazuje kako to u stvari izgleda jedan ciklus uzgojni koji traje 100 godina. Znači, to je u stvari problem što mi ljudi živimo kratko i onda u stvari samo vidimo dio tog ciklusa, jel? Ili vidimo zrelu šumu koja je posjećena, ili vidimo možda mlade nekakve mladice koje nam liče više na nekakvo grmlje. Znači, u stvari ne vidimo cijeli taj ciklus, jel? Ali znači, svaka šumarija u stvari planira samo pola ili možda manje od pola njihovog posla je u stvari sječa. A dobra polovica posla je uzgoj, znači njihovi radnici rade uzgojne radove za koje su educirani, koji se rade sukladno svim pravilima struke. Mi u ostalom imamo i Šumarski institut u Jastrebarskom gdje rade vrhunski stručnjaci, imamo i na Šumarskom fakultetu, znači vrhunske kadrove koji su prošli svijeta i vidjeli i stekli iskustva. Znači, evo, ja bih voljela stvarno da to se nekom prilikom prezentira, taj vrlo zgodan materijal gdje svaki laik može u stvari kad to pogleda vidjet, joj, pa da, to je cijeli jedan ciklus. Znači, sve ima svoje pravilo, kada se sječe šuma, kako se pomlađuje, kako se diže taj podmladak, pa kako se onda to pročišćava i na kraju opet nakon 100 godina ti dobiješ jednu prekrasnu veliku šumu. A mislim, to je u stvari, šuma je se uzgaja kao i što ti doma uzgajaš rajčicu, samo što ti rajčicu podigneš i ubereš plod u roku jedne godine, a sa hrastom ti je taj ciklus 100 godišnji, jel? Ali u stvari je princip, to je isto jedna vrsta vrtlarenja, znači imaš površinu na kojoj...
da očekiva da neko gleda dulje od 2-3 godine. Da, i onda, mislim, tako da, evo, velim, ja nisam te struke, ali puno surađujem s Hrvatskim šumama i mislim da se stvarno radi posao u skladu sa pravilima struke. Jedino, kažem, trebalo bi možda više poraditi na toj jednostavno edukaciji, nego prezentaciji javnosti, a to je možda mana svih naših državnih tvrtki. Jednostavno su to toliko veliki sustavi da je možda sve to skupa toliko glomazno i onda te neke stvari u stvari se recimo ne vodi briga o da, uključivanje toj, ne samo javnosti, nego možda čisto građanstva, društva. Građanstvo, da, da. To me u biti vodi do sljedećeg pitanja. Znači, ako pošumljavanje je tema, čovjek kad zasadi stablo, nekako veže se. Nisi čovjek ako nisi posadio stablo i izgradio kuću, to se tako kaže. I rodio dijete. Dobro. Ali, što nije tako originalno. A je, odgojio, da. Ali ovoga, to su tako su to je izreka, znači disclaimer, to nije službeni stav, nego to je tako izreka. Da, moram paziti na te stvari. Ali, samo uključivanje u bilo kakvu akciju u prirodi, sad ne govorim, nedavno je bila akcija posadi stablo, ne budi panj, pa su ljudi imali priliku sadnice posaditi na znači posjećenim područjima šuma. Ali bilo kakva, kako bi rekao, bilo kakvo sudjelovanje u nekoj akciji očuvanja prirode ili u čišćenju čini čuda za psihu i za osvješćenje. Koliko uspijavamo u tome? Kakve su reakcije ljudi kada se uključe u tako nešto? Pa naša su iskustva uvijek bila pozitivna i jednostavno ono ljudi, pa mi čak i imamo tu neku mrežu svojih suradnika koji su uvijek tu i uvijek odrade nešto, znači i to je zanimljivo da tu nema pravila, niti struke, niti ničega. Znači to su jednostavno ljudi različitih struka, s fakultetima, bez fakulteta, stari, mladi, znači jednostavno ljudi ono koji imaju neki afinitet prema prirodi, pa onda još tako ih se uključi u neke aktivnosti gdje oni doprinesu ostvarenju nekog cilja, mislim da je to ono najbolje što u stvari možemo napraviti. Zaraziti jednostavno nekoga s tim da jednostavno ga zaraziti ono, s tom nekakvom entuzijazmom i ljubavi i onda se to dalje jednostavno s njega širi i na druge ljude. Neka... Dakle, to je zaraza koja je u ovo doba dobra. Zarazite se dodirom sa prirodom, to je jako dobro i epidemiološki je isto preporučljivo. Znači, ako se ne možemo možda družiti među sobom, u prirodi ima jako puno stvari s kojima se možemo družiti, bila to sadnja nekog stabla ili čišćenje prirode ili čisto izlet u prirodu, već će to napraviti veliku dobrobit za nas. Sigurno. Pa ja recimo imam i osobno iskustvo jednih prijatelja koji su iz velikog grada dolazili na ljetovanje i u Hrvatsku, u jedno malo mjesto i u stvari su tamo prvi put djeca vidjela, ne znam, cvrčka, pčelu. To je u početku bio šok, u početku su bili onako stisnuti u strahu, jer onda kako su sve više i više tu prirodu upoznavali, tako su sve više u stvari puštali u sebe i na kraju su se pretvorili onako u prave male istraživače i jedva su čekali da dođe drugo ljeto i u takve su ljude izrasli. Znači, to je u stvari vrlo važno i da već kod djece razvijamo taj neki osjećaj pripadnosti prirodi. I to je ono što smo već jednom rekli, ono, ako se u prirodi osjećaš kao doma, onda ćeš i definitivno paziti šta radiš i kako se ponašaš i da li tvoja akcija ima neku nepoželjnu reakciju i tako, znači, bit ćeš definitivno veći prijatelj prirodi. Dakle, 21. ožujka je Svjetski dan šuma. Dan nakon toga, u ponedjeljak, 22. ožujka, je Svjetski dan voda i ove godine je tema pitanje što tebi znači voda. E pa evo, čisto da pitam stručnjaka Leopoldina, što tebi znači voda? Pa ja sam 70% voda. Znači, prvo se čovjek mora za svoju vodu pobrinut, znači da čovjek jednostavno bude sam sa sobom onako u miru i zadovoljan i onda jednostavno da onda će takav pristup imati prema samoj vodi u okolini i prema drugim ljudima, tako da mislim da su sve stvari povezane. Svjetski dan voda, naglasak obično stavljan na pitku vodu, odnosno problematiku i trendove vezane uz gospodarenje pitkom vodom i higijenu. Znači, pristup pitkoj i čistoj vodi je jedan od najsnažnijih alata u borbi protiv siromaštva i bolesti. Hrvatska je po tome bogata zemlja, zar ne?
Je, mi smo izuzetno bogati podzemnim zalihama pitke vode, jednostavno ta geologija krša koja je u Hrvatskoj prisutna omogućava jednostavno ta, i akumulacije podzemne vode i te obilne tokove vodene, i u takvoj smo zoni smješteni i definitivno je to nešto što trebamo, s čim trebamo pametno raspolagati i paziti što radimo i definitivno sačuvati to za buduće generacije. Tako da čak i u tom gospodarenju u smislu vodoopskrbe treba biti pažljiv i promišljen, i tako i naravno u planiranju nekakvih zahvata vodenih. Znači to je, opet se vraćamo, to je jednostavno sve povezano i neodvojivo jedno od drugoga. Jer ta voda koja u stvari je pitka, ona istovremeno i vodni resurs u smislu energetskog potencijala. Znači tu trebamo sve stvari sagledavati. Da. Sveobuhvatno. Nismo svjesni koliko smo bogati dok se malo ne proputujemo svijet i vidimo koliko neki ljudi ne znam, danima hode da bi došli do pitke vode upotrebljive, jel? Da, mislim ima i u Hrvatskoj nažalost još uvijek sela i zaselaka koji nemaju priključke na pitku vodu u 21. stoljeću, tako da ovoga, i tu treba naravno poraditi kad pričamo o nekakvoj revitalizaciji ruralnih područja i sela. Znači definitivno treba i na tome poraditi da netko, jer ako nemate pitke vode onda ne možete tu zasnivati obitelj. Danas jednostavno je to nezamislivo smjestiti obitelj u selo u kojem nemate vode, pa onda ja vjerujem da bi ta nekakva infrastrukturna recimo unapređenja doprinijela revitalizaciji područja. Ove godine se Svjetski dan voda zbog epidemiološke situacije obilježava uglavnom online. Na službenoj stranici worldwaterday.org, odnosno .org, su jako dobro uklopljene rasprave na Twitteru. Kako će se to obilježiti, imali kakve spoznaje u Republici Hrvatskoj ili u Karlovačkoj županiji, imali kakvih najava, hoće li biti nekakva posebna akcija vezano za to, ili ima možda sa državne razine nekakav, ili su svi se zaokupljeni pandemijom? Mislim da je ove godine pandemija hit, ali možda bude neka kombinacija važnost vode u pandemiji. Jer rasprave na Twitteru, ovo što sam naveo, se stalno odvijaju i zaista ako posjetite tu stranicu možete vidjeti pitanja i odgovore ljudi koji su povezani praktički preko cijelog svijeta. Bez obzira na pandemiju ne može se možda obilježiti na ovaj način sa nekakvim tribinama i javnim predavanjem, ali se može to napraviti online, pa vam svakako preporučujem da se uključite. Što poručiti nama, znači kako u svakodnevnom životu se odnositi prema pitkoj vodi? Pa mislim da je to više onako stvar nekakve umjerenosti. Znači voda je jednostavno resurs i ne treba ju rasipavati kao da je neograničena. Jednostavno mislim da svatko od nas treba, ali ja bih to proširila čak i na energiju, znači i na energiju i na vodu i na konzumaciju ambalaže, stvaranje otpada, to su sve povezane stvari, naravno da prekomjerno stvaranje otpada onda direktno ili indirektno šteti i nekakvim vodnim zalihama, znači čovjek po meni treba biti nekako uopće što manje ostaviti što manji otisak, jednostavno ono što kažem, ne samo onaj karbonski otisak što se može na online kalkulatorima izračunati, nego općenito svoj otisak u prirodi, da on bude što manji. Znači proći jednostavno ono, kako bi rekla, proživiti taj svoj život što umjerenije, što skladnije, jer ja mislim da je takav usklađen, život usklađen sa prirodom je u stvari za čovjeka ona prava, istinska dobrobit. Znači preporučaš nekakav konzervativni pristup kao u gospodarenju šumama, tako i u gospodarenju sa vodom. Onako kako su to radili naši stari, to je dosta dobar način, jel? Pa da, definitivno, umjereno. Pazi da pipa ne kapa, pazi da žarulja ne gori. I pazi šta radiš vodom. Ne znam s vodom, ne znam baš da je nužno, na primjer, prati automobile pitkom vodom, kad se može skupiti kišnica. Automobil se može oprati kišnicom, vrt se može zaliti kišnicom, trava se može zaliti kišnicom, znači sve su to stvari za koje baš ne moramo pitku vodu trošiti. Tako da, evo, baš što se tiče tih nekih resursa, i da li je baš sad potrebno na vikendici, na moru, da moja trava bude
zelena dok je susjedova već tamo žuta, jer je to, naravno, tako je klima, pa trava je svuda na moru ljeti žuta jer se posuši, znači možda nije baš potrebno da moja trava bude zelena, samo zato što je, evo ja volim zelenu travu, jel? Evo recimo, to je po meni jedna neumjerenost koju bi se dalo vrlo jednostavno izbjeći, a onda kad tako čovjek sam sebe analizira pa vidiš koliko imaš neumjerenosti što se tiče recimo potrošnje energije i vode, onda se pitaš pa dobro, pa možda baš to sad i nije nužno, jel tako? Uglavnom, kad bi svi tako promišljali pa bi svi smanjili jednostavno pritisak i smanjili konzumaciju i vode i energije, ne bi bilo ni toliko zahtjeva za novim zahvatima, za novim objektima hidroenergetskim ili vodnim zahvatima i tako dalje. Znači, ono, umjerenost nekakva je uvijek srednji put. Priroda se budi, probudimo i mi svijest o prirodi. Ožujak je mjesec kada je jako puno dana koji podižu svijest o prirodi. Danas smo napomenuli 14.3. u nedjelju, znači dan, Međunarodni dan poduzimanja akcije za zaštitu rijeka i protiv izgradnja brana, to je jako bitno naglasiti. 21. ožujka je svjetski dan šuma, a 22. ožujka je svjetski dan voda. O svemu tome smo razgovarali danas sa Leopoldinom iz javne ustanove Natura Viva. Do sljedećeg puta, jer i u travnju ima, a pogotovo u svibnju još nekoliko datuma koji se trebamo spomenuti. Do sljedećeg puta lijepi pozdrav i hvala na sudjelovanju. Hvala vama i pozdrav. Svaki put vrlo, vrlo informativna i svaki put nam ostavi par upitnika nad glavom, to je uvijek dobro, jer trebamo preispitati svoj odnos prema prirodi. Pratite nas i vi dalje i do sljedećeg gledanja. Bok. Pozdrav.